Tri osobe koje je vlada predložila u upravu INA-e drže za svoje fotelje i očito ih ne namjeravaju napustiti. Vlada je došla do nova tri imena koja bi trebala zamijeniti, od kojih je jedan već odustao. Kako komentirate situaciju na nastavu? Pa muke po INA-i za HDZ se nastavljaju, to nije čudo. To je, ja bih rekla ovako, ja nisam baš od tih koji vjeruju to, ali zbilja ovako malo karmički djeluje, jer zbilja INA je jedan od iskonskih grijeha HDZ-a, to je apsolutno. Dakle, od Sanadera nadalje, sve što se radilo sa INA-om je zapravo dovelo sada do ove situacije. Ona je predata na upravljanje ne drugoj kompaniji, da se razumijemo, nego drugoj kompaniji koja je direktno radi po nalozima druge države koja nema jednake interese onima što imaju naši građani i naša država. Dakle, to je po meni ono što je korijen svih problema. Drugi korijen problema je način kadroviranja u INA-i koji je uvijek bio vođen na način da se naravno vlada, premijer biraju one u koje kao imaju povjerenja, jer sada ti u koje je navodno premijer Plenković imao povjerenja, se oglušuju na njegov zahtjev da daju ostavke. Između ostalog, spomenut ću, oglušuje se i Niko Dalić, kojeg je upravo premijer ostavio u toj upravi INA-e, dakle ostavio ga je tamo, čovjek kojem je supruga na čelu Podravke, dakle druge velike kompanije koje država ima značajan udio. Dakle, netko ko je evidentno kao čak obitelj, rekla bi, blizak premijeru Plenkoviću, odbija dakle na njegov poziv dati ostavku. I to zbog neke otpremnine koja zapravo kada pogledate je vjerojatno na razini onoga što oni godišnje zarade u upravi INA-e. To samo pokazuje kakvi ljudi jesu na čelnim mjestima kompanije u ovoj zemlji, kakve se ljude bira i u INA-u, u Hrvatske željeznice ili u sve druge one kompanije za koje vidimo da ne proizvode onu društveno-ekonomsku korist za ovu zemlju koju bi trebale, ali i tekako proizvode korist za pojedince, pa evo više ne i u milionima nego u milijardama. To je apsolutna odgovornost vlade. Sve što se događa je apsolutna odgovornost vlade, jer naravno da ovi članovi uprave sad love u mutnom i čekaju poziciju za pregovor da bi ipak iskančili si nekakve otpremninice, ali kažem, one koji ih je postavio je za to odgovoran. Arsen Bolk je došao na ideju osnivanja istražnog povjerenstva poput zbog afere INA, ako do toga zaista dođe, hoće li možemo podržati tu inicijativu? Da, mi smo već i u raspravama najavljivali da smatramo da za treba postojati istražno povjerenstvo i ako se sjećate, kad je i bila ova afera sa plinom, nekoliko puta sam rekla da ovu aferu brojimo u milijardi, ali dodatne milijarde gubitaka i štete za ovu zemlju ćemo brojati kada se dođe do nafte. Jer pitanje izvoza sirove nafte i prerade te sirove nafte u Mađarskoj umjesto u Hrvatskoj nije samo dovelo do toga da smo imali mjesečne gubitke koje neki stručnjaci procjenjuju, dakle, na desetke milijuna dolara samo zbog toga što izvozimo kao brand, a ne kao Azeri Light kvalitetu, koja ima određenu razliku onda i u cijeni, nego i zbog toga naravno što ju ne prerađujemo sami, a onda krajnja posljedica je bila to da smo mi u trenutku energetske krize plaćali i naftu i naftne derivate po daleko većoj cijeni nego što su to radili mađarski građani koji su dobivali našu sirovu naftu. Pa pazite, to je, ako to nije, ali zaista izdaja svih nacionalnih interesa koje država može imati, ja ne znam šta je. Pazite, da se vi ne pobrinete za to da kad ste već imali koruptivnu hobotnicu postavljenu 30 godina, kad ste već zauzeli sve pore života, društvenog, ekonomskog, kad ste vi ti koji morate kadrovirati do zadnjeg onog portira u bolnici, pa da se ne pobrinete pa makar za to da vam građani ne plaćaju svoju naftu i naftne derivate skuplje nego oni kojima izvozite. Dobro, vjerujete li vi ovu priču koju je objavljena nacionalno, odnosno smatrate li da se takva odluka o izvozu sirove nafte mogla donijeti bez znanja premijera? Iz vlade danas reagiraju na tu priču i kažu ne, INA-om se upravlja u INA-i, a ne u vladi. Kako to? Pa naravno su oni donijeli tu odluku, pa javno su ju donijeli. Pa oni su donijeli odluku o zatvaranju Rafinerije Sisak. Jesu li oni to stavili u plan i programe svoje? Jesu. Pa i vlada je donijela tu odluku. Pa kad smo odlučili zatvoriti Rafineriju Sisak, šta smo točno mislili kuća ta nafta ići? Kud bi išla drugdje nego u Mađarsku na preradu? To je tako bilo jasno. Ako ste vi pristali zatvoriti Rafineriju Sisak prije nego je Rijeka renovirana, pa kaj ste mislili da će stajati negdje u tankoru? Šta su mislili točno? Šta će se događati? To je sve bilo jasno. I kažem, mislim, jako me čudi da je to vlada rekla, jer je ona tu odluku donijela javno. Oni su sami rekli da idemo u zatvaranje Rafinerije Sisak, ne samo to. Oni su u MPO stavili projekt za Sisak kojim će također upravljati mađarska kompanija na kraju. Tako je barem bilo predviđeno ako se nešto nije mijenjalo u međuvremenu oko biorafinerije. Čije će to biti? Vidjeli ste koje su tvrtke tamo definirane. Pa dakle, to je cijelo vrijeme javno i transparentno. Mi sad to prikazujemo kao neku vijest. Mi smo sad naknadno, znači nakon 4 godine smo shvatili šta, da je vlada donijela odluku da će sirova nafta ići u Mađarsku. Donijeli su tu odluku tada. Ja, donijeli su tu odluku tada, ne mogu je povući. A Čorić sigurno to sam nije donio, da se razumijemo. Mislim, takve odluke sigurno ne donosi ministar bez znanja premijera i ostatka vlada.